događaju i prijemu koji je okupio i vlast i opoziciju i međunarodnu zajednicu. Svi oni bili su na uskršnjem prijemu koji je priredio kardinal Puljić. Vrlo jasno, kardinal im je svima poručio. Ono što želiš svom narodu, dozvoli onome koji je u manjini. Nema pravde na nepravdi drugima. Osim što su se dobro zabavili, zanadati se da su nešto dobro i naučili. Odmah na početku neka bude spomenut izbor novog pape Franje, koji je vrlo dobrodušno dočekan od cijelog svijeta. Ovdje je njegova ispružena ruka u osobi apostolskog nuncija, monsignora Luigija Pezzuto, pa ga iskreno pozdravljam i na ovom uskrsnom primanju po prvi put. Živo se nadam da će uspjeti uspostaviti učinkovite odnose s državnicima kako bi se nastavilo provođenje ugovora Svete Stolice i Bosne i Hercegovine. Uz pozdrav i zahvalu ne mislim ništa drugo reći, jer sam toliko puta iskreno poručivao, ali se nije čulo. Uzaludno ne želim govoriti. Katolicima želim sretan Uskrs, svim ljudima dobre volje, radosti, nadu u životu. Dobrodošli, ugodno se osjećamo. Sa drugo reći nego svima onima koji to slave, nego sretan Uskrs i nadam se da ćemo ovako zajedno nastaviti još puno godina da slavimo u miru i veselju sve naše praznike.